Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite Dnevnik. Dubrovački gradonačelnik Mato Franković u najnovijem broju Nacionale iznio je teške optužbe i klevete na račun Dubrovačke televizije. Naime, odgovarajući na pitanje je li Dubravki Šuici trebalo javljanje u našu emisiju Glas naroda, gradonačelnik je odgovorio na to pitanje te izjavio: "No ja ću prvi put reći nešto što nikada nisam rekao, a to je da je Dubrovačka televizija produkt nekretninske mafije, a ljudi koji stoje iza televizije jako dobro znaju na što mislim. Njihov cilj je spriječiti ovu gradsku vlast i mene da promijenimo GUP. No koliko se oni borili protiv toga, siguran sam da ću u tome uspjeti." Bez obzira što ovakva izjava nanosi štetu Dubrovačkoj televiziji, uredništvo naše informativne redakcije odlučilo je objaviti ovu informaciju sve s ciljem kako bi naši gledatelji bili objektivno i točno informirani o svemu što se događa u našem gradu. Unatoč tome, ovakve teške optužbe i klevete uprava Dubrovačke televizije neće komentirati, već je podnijela dvije tužbe protiv dubrovačkog gradonačelnika. Jedna se odnosi na kazneno djelo klevete, a druga na naknadu štete. Ovakve izjave naša kuća smatra izravnim udarom na slobodu medija i uređivačku politiku kojom se vodimo. Zašto? Pogledajmo u prilogu. Dubrovačka televizija produkt je nekretninske mafije, izjavio je to dubrovački gradonačelnik u najnovijem izdanju nacionalnog tjednika Nacional. Dodatna objašnjenja te izjave nije davao, konkretna imena nije iznosio. Ne bi možda to bilo ni čudno da upravo dubrovačka televizija na dnevnoj bazi ne prati događanja na svim gradilištima u gradu Dubrovniku. Podsjetimo, dubrovačka televizija prva je 13. lipnja izvijestila o betonizaciji u Štikovici, a nakon naših priloga na teren su izašle i nadležne službe. Neviđena devastacija morskog dijela pomorskog dobra u Štikovici, betonirana morska obala. Stanovnici Štikovice obratili se Dubrovačkoj televiziji. Kažu, izgubili su vjeru u državu i institucije. Tek nakon naših kamera na teren izašli i komunalci, lučka kapetanija, ali prekasno. Lučki kapetan nije htio pred naše kamere bez odobrenja resornog ministarstva, koje pak logično vikendom ne odgovara na upite. Samo par dana prije ove naše priče građani ulice Maestra Žela Jusića najavili su prosvjed. Pratili smo priče stanovnika ovog dijela grada od samog početka. I ne da nismo štitili građevinare, već smo inzistirali na pitanju hoće li se gradonačelnik pojaviti na prosvjedu. Hoćete li se sutra pojaviti na prosvjedu u ulici Žela Jusića? Nema potrebe za takvim nečim. Zašto? Pa zato što nema potrebe. Gradonačelnik nije osjetio potrebu da se pojavi, no naša ekipa uživo se tada javila s prosvjeda. Gradonačelnik Mato Franković, usprkos i pozivima megafonom, ali i službenim pozivima, danas se nije odazvao. Zašto prosvjeduju drugi put u tri dana stanari ulice Maestra Žela Jusića? Pitaću jednog od suorganizatora prosvjeda, gospara Nina Klečka. Evo, čuli smo, drugi put u tri dana. Zašto? Zbog nepravilnosti na ova dva gradilišta. Danas je konkretno zbog nepravilnosti u arheološkim istražnim radovima koji su se odvijali prije rješenja konzervatorskog odjela u Dubrovniku, koji su krenuli 26.2. Rješenje je izdato 28. uružbirano kasnije. Nakon toga su se nalazi arheologa Novaka iz Rijeke falsificirali. Ja sam ih sad tamo objesio, možete vidjeti, kako bi se pogodovalo privatnom investitoru, konkretno Mirku Obrvanu i njegove tvrtki Intrend. Ne samo da smo izvještavali, već smo otvarali ove teme, gradonačelniku postavljali pitanja, a građanima dali pravo da iznesu svoju stranu priče. Nismo štitili apsolutno nikoga, ne samo u ovom slučaju, već i u slučaju gradnje u Solinskoj ulici. Prije ulice Maestra Žela Jusića građani su s građevinarima imali probleme u ovom dijelu grada. Naša ekipa od samog početka prati i tu priču. Nekoliko puta smo zbog svega izlazili na teren. Evo, gospodine Dejan, od kad smo zadnji put bili ovdje, što se promijenilo? Stiglo je nekakvo rješenje, o tome smo već malo pisali. Dobili smo privremenu mjeru, znači obustavu radova na ovom dijelu gdje stojimo. Građevinska inspekcija još uvijek nije stigla. Sanitarna inspekcija je na godišnjem. Evo, nije se puno toga promijenilo, evo i sada rade, lupaju. Čekamo da institucije odrade svoj dio posla. I još se čeka, dok je Dubrovačka televizija svoj dio posla već odavno odradila. Nekoliko mjeseci ranije redovno smo izvještavali i o rekonstrukciji ulice Kardinala Stepinca, gdje smo u skladu sa pravilima struke redovito prenosili izjave dubrovačkog gradonačelnika.
Prilikom današnjeg obilaska radova u ulici Kardinala Stepinca u Lapadu, gradonačelnik Mato Franković izazvao je pažnju okupljenih medija. Uzeo je metar te izmirio širinu ceste, prilikom čega je utvrdio kako su privatni investitori ušli u gradsku prometnicu za pola metra. Franković je poručio ovako se ne smije, a reakciju Roka Tolića nije trebalo dugo čekati. Gradonačelnik se prilikom današnjeg obilaska zaustavi upravo pred objektima koje gradi više investitora. Jedan od njih je bivši direktor Zračne luke Dubrovnik Roko Tolić, koji je vlasnik četvrtine parcele. Franković je mjerio širinu prometnice, nakon čega nije štedio riječi i kritike za one koji krše pravila. Dakle, jasno je da treba biti 6 metara i da je činjenica da ondje imamo jedna gruba kršenja pravila grada Dubrovnika i svojatanje privatnih investitora javnog dobra. Dakle, nećemo tako nešto dopustiti i namjerno sam tamo mjerio da vidite što, kako i na koji način ljude rade. I eto još jednog dokaza da nikoga nismo štitili, već naprotiv, uvijek smo objektivno sagledali priču te prenijeli izjave svih strana. No ni tu nismo stali. Mjesecima smo izvještavali o ulici Bana Josipa Jelačića te zgradama koji se grade ispod nje. Za sve što smo postavili upit, dozvolu je dao grad Dubrovnik na čelu kojeg je upravo Mato Franković. Posljednje dvije večeri izvodili su se radovi u kasnim večernjim satima u ulici doktora Ante Starčevića u neposrednoj blizini autobusne stanice. Izvođači su za te dvije noći izvođenja radova dobili dozvolu od gradske uprave, te se radovi od večeras ne bi trebali izvoditi, kazali su nam iz grada. Evo zašto je do radova uopće došlo. Dvije nove zgrade koje se grade za predna je pri kraju ili gotova, druga još u fazi građenja na ovom području. Dobile su dozvolu za priključenje na javnu infrastrukturu i tražile su od grada isto tako dozvolu da jedan dio javne površine prekopaju kako bi se priključili na javnu infrastrukturu. Grad im je rješenjem tu dozvolu izdao. Dozvole je izdao grad. Naravno, Dubrovačka televizija to ne može niti je ikad mogla. Mi smo samo radili svoj posao i obilazili sva sporna gradilišta u našem gradu. Štitili nismo nikoga. Naprotiv, otvarali smo teme, postavljali pitanja i izvještavali dok su drugi šutili i pravili se da se ništa nije događalo. A događalo se i događa i nas nitko neće spriječiti u tome da o tome govorimo.